VK Info. Kažu da je treća sreća, pa budemo vidjeli. Dobar dan, želim treći puta u današnjem VK Info da ponovimo gradivo. Ovih dana u Poljoprivrednoj šumarskoj školi Vinkovci puno razloga za slavlje i ponos. Naime, u ovom projektnom ciklusu odobrena su im čak 2 projekta u okviru Erasmus Plus programa ukupne vrijednosti nešto manje od 100.000 eura, o kojima će nam reći nešto više Rehana Nuhanović-Tadijan, koordinatorica Erasmus Plus projekta. Ja se nadam da sad mogu vam zaželiti dobro jutro. Dobro jutro, i ja se nadam. Evo ga, izgleda da olujno nevrijeme nije bilo toliko snažno jako da pobrka naše telefonske linije. Velika je stvar izrealizirati jedan, a kamoli 2 projekta ovakve vrijednosti. Za početak nam možete reći nešto više o projektima. Pa jeste, zapravo pogotovo pošto imamo već 3 tekuća i sad su nam prvi puta prošla oba na koja smo se prijavili, stvarno smo vrlo ponosni. Radi se naime o 2 projekta koje su namijenjena različitim profilima. Jedan je za opće obrazovanje, a drugi je za strukovno. Što se tiče općeg obrazovanja, to je projekt koji se zove Motive i on je sufinanciran u vrijednosti od nekakvih gotovo 19.000 eura i namijenjen je nastavnicima, njih 9, nastavnicima, stručnim suradnicima i vodstvu škole koji pohađaju strukturirane tečajeve i job shadowing, odnosno promatranje rada u drugim školama u različitim državama. Cilj toga je povećati motivaciju učenika kroz nove pristupe i inovativne metode poučavanja i pojačati inkluziju učenika s posebnim potrebama kojih imamo sve više upisanih u našim školama. To je to što se tiče jednog. Velik broj učenika, upravo to usavršavanje van lijepe naše, privući će ih, možemo tako reći, da se prijave. Kako mogu sudjelovati na projektima ili su sudionici već određeni? Sudionici nisu određeni, znači ovo je novi projekt koji je odobren tek prije tjedan dana. Projekt je namijenjen učenicima smjera agrotehničar, fitofarmaceut i cvjećar. Oni će imati poziv prema kojemu se javljaju prema određenim kriterijima, idu u Francusku, Španjolsku ili Portugal, ovisno o njihovim smjerovima. Znači to je taj drugi projekt koji se zove GoAgro i za njega je namijenjeno nekakvih 80 i nešto tisuća eura. Oni su uvijek oduševljeni tim projektima. Imamo jedan tekući projekt koji smo djelomično uspjeli realizirati tijekom ove pandemije, tako da su učenici njih 18 išli u Sevilju gdje su 2 tjedna proveli učeći o primjeni dronova u poljoprivredi. To su svakako iskustva, osim kulturološkog upoznavanja i novog jezika i samostalnog i putovanja avionom i sve, koji oni mogu iskoristiti kasnije u životu i stvarno jedva čekaju ovaj novi projekt, budući da je uključeno i konjogojstvo, i hortikultura, i cvjećarstvo, i voćarstvo, tako da sve ono što njih doista zanima i kasnije mogu primijeniti i na svojim OPG-ovima koje mahom oni imaju i u budućem radu, ali u tvrtkama. Koliko je trajala priprema samih projekata? Koji su se sve kriteriji trebali ispuniti? Pa priprema projekata obično traje oko 1 mjesec do 2 recimo po projektu. Trebaju se uzeti znači prioriteti škole, znači napraviti se SWOT analiza koje škola konkretno ima potrebe i prema tome se traže partnerske ustanove, znači imamo partnera u Francuskoj, jednu vrlo sličnu školu od kojih mi vidimo da možemo nešto naučiti. Zatim napravimo plan koliko učenika bi išlo, nastavnika isto na job shadowing, što će točno postići i kako će se to implementirati u rad ustanove i proširiti dalje. Jer nije cilj samog putovanja i odlaska, nego je to malo veći cilj, znači da mi od toga dugoročno imamo nešto. Znači da se naprave novi programi, kao što će biti program za primjenu dronova u poljoprivredi, koji će biti otvoreni i za obrazovanje odraslih, ali i u sklopu praktične nastave za ostale učenike koji ne sudjeluju u projektima. Tako da ima onako jedan širi opseg djelovanja. Evo, kada razgovaramo o ova 2 projekta, kada se kreću s provedbom?
Pa što prije nam dozvoli situacija. Znači od rujna će početi javni pozivi i prijave. Dosta ovisi o radovima u poljoprivredi, tako da mi ne možemo ići nikako u zimu, znači mora biti ili u jesen ili u proljeće, tako da na takav način planiramo. Sad doista sve ovisi o situaciji epidemiološkoj, jer imamo još od starog projekta na čekanju nekakvih 20 učenika smjera šumar i poljoprivredni gospodarstvenik koji su trebali ići u Francusku, ali evo u Francuskoj nije bila situacija baš za odlaziti, tako da imamo dosta mobilnosti na čekanju. Ja idem za 2 tjedna na Maltu u sklopu još jednog projekta i to imamo već, nas čeka godinu dana, kasnimo sa mobilnostima, tako da što se nas tiče mi jedva čekamo, učenici jedva čekaju, sve ovisi o mjerama koje moramo ispoštovati i sve je u dogovoru s roditeljima, naravno. Evo da zaključimo naš današnji razgovor, što je vrijedno napomenuti, a nismo rekli? Pa vrijedno je napomenuti da takvi projekti jako puno donose i samoj ustanovi kao regionalnom centru kompetentnosti koja se razvija u smjeru modernizacije i da ima velik učinak na učenike, pogotovo što u oba projekta radimo dosta na inkluziji učenika s posebnim potrebama koji će također ići na mobilnost sa svojim asistentima, tako da nije isključivo namijenjeno za izvrsne učenike, nego za sve koji su dobri u svojoj struci i koji žele se dalje razvijati u skladu sa europskim trendovima, tako da im stvarno nudimo brojne mogućnosti. Gospođo Nuhanović-Tadijan, hvala vam puno na ovim informacijama, naravno puno sreće u provedbi još puno projekata i naravno u ostatku vašeg grada. Hvala vama. Lijepi pozdrav. Doviđenja. VK Info.